protivno sve ide pravo. Moramo biti realni u tim stvarima i da, Rusija je sugovornik, ne moj. Ali vjerojatno američki sugovornik. Da se dogovore s Washingtonom, da tu Ukrajinu konačno ostave na miru. Jer do jučer je Amerika imala predsjednika koji je dočekivao novu godinu sa šampanjcem u džakuziju zajedno s Putinom. Ili ovdje, u ovom zemlju. Sad imamo predsjednika koji potpuno drugu priču vrti. Pola Amerike je glasalo za Trumpa. Ja nisam, ne bih da mogu da sam u situaciji, ali kakve su, to su ogromne amplitude oko naša. Prvo imaš američkog predsjednika koji više vjeruje Putinu nego svojim tajnim službama. Onda imaš američkog predsjednika koji uvjerava Zelenskog da mu prijeti trenutna opasnost od Rusije, a ukrajinski predsjednik kaže nemojte dramatizirati, radite nam štetu. Je li ovo što govorim korisno? Ja mislim da je korisno. Hoće li to netko prenijeti? Neće. Tko je ovo do sad prenio? Pa Ukrajinci i malo više Rusije, to je to. Ali imate cijelu, dakle, garnituru ljudi koji prekrasno žive od tog jednog dnevna. Beru plaće, dnevnice, Briselci, Briselđije, super. I kogod se osudi pisnut, izvan akorda i kadence, onog grčkog zbora sa strane, koji je tu da pjeva u onim odorama da bi usmjeravao publiku, dakle, kogod ide izvan grčkog refrena, taj je opasan, taj je sramota, pa nije baš tako. Sramota Hrvatske su Banožić, onda ovaj nesretnik Grlić Radman, sramota ono kad se dogodilo neki dan u Neumu. Dakle, sve ono što sam govorio zadnjih mjeseci u vezi prava Hrvata u Bosni i Hercegovini,